U Beogradu je održan međunarodni atletski miting budućih šampiona na kojem su zapažene rezultate ostvarili članovi Slavonije Žito. Ponovno je briljirala mlađa juniorka Mia Wild koja je slavila u trci na 60 metara s preponama uz odličan rezultat 8.23 što je novi državni dvoranski rekord u ovoj dobnoj kategoriji, ali isto tako i na svjetskim tablicama Mia ima najbolji rezultat na 60 metara svih vremena. U klubu su ponosni na dragulj koji imaju u svom klubu, a opet nije jedina na čega se Osječki atletski klub može uhvatiti za ostvarene uspjehe u protekloj godini. Prvenstveno po međunarodnim uspjesima vrlo smo to zadovoljni. Naravno, zlato Mie Wild na Europskom olimpijskom festivalu mladih, odnosno dvostruko drugo zlato, rekord olimpijskih prvenstava na tom natjecanju. Trebali bi istaknuti da smo imali gotovo na svakom međunarodnom europskom svjetskom koje se održavalo 2023. nekog predstavnika u svim dobnim kategorijama. Osvojili smo čak 15 medalja na međunarodnim nastupima. Tu treba svakako izdvojiti da smo postigli 9, odnosno 14 državnih rekorda. Znači, tri osobe su nam postizale nekoliko državnih rekorda u 2023. godini. Mia Wild, Stjepan Tarcel i Maren Županović. Osječki atletski klub osvojio je preko 90 medalja na prvenstvima Hrvatske u svim kategorijama, te 3 trofeja u sklopu Kupa Hrvatske i ekipnim natjecanjima. Puno je novih nadarenih atletičara i kategoriziranih sportaša, a još veći planovi i ciljevi za klub slijede u novoj olimpijskoj godini. Sada nam slijedi 2-3 mitinga na koji će naši natjecatelji u svim dobnim kategorijama napraviti neki test pred državna prvenstva, a u 2024. godini imamo kandidate za europsko prvenstvo za seniore. Tu nam je kandidat i Mia Wild, Ivan Horvat, Ivan Parvac, Sara Aščić. Tu imamo kandidate, nadamo se, i za olimpijske igre. Tu je i Marin Županović, Mia Wild, Ivan Parvac, Ivan Horvat. Znači, to je sve moguće, naravno, uz određene koje moraju napraviti na određenim natjecanjima rezultate i skupiti bodove. Na posljednjem mitingu osim Mie Wild vrijedi istaknuti prva mjesta 20-godišnje Melani Bosić na 60 metara, kao i Lorene Faktor na 60 s preponama za juniorke, a Lorena je slavila i na 200 metara. Roko Dimić je kao mlađi junior bio drugi na 200 metara dan ranije, tu su još i Petra Šešum, David Kurtek i još niz novih nada koji širokim koracima trče prema velikim rezultatima, ne samo osječke, već i hrvatske atletike. Nema sumnje kako za grad na Dravi slijedi uskoro i pokoji novi olimpijac, ako ne u Parizu, onda sasvim sigurno u Los Angelesu.